prezime muža? Kralj. Ime? Aleksandar. Kralj Aleksandar. Rodio se 18. Bilo je u modi. Droga, alkohol, svi oni užasni, neprimjereni momci. Prođe sve to, a onda ti zadaju konačni udarac. Ja ti odam stup! Služite mene, drugarica, bolje bi ti bilo da odgovaraš kad te se pita. Pa gdje bi danas bila Europa da nije bilo partizana i crvene armije? Ajde, gdje bi bila? Razmisli! Zemlja, i te kako treba služiti čovjeku, a to naučiš u kapitalizmu. Stjevica dobio posao pilota u Emiratima, a onda je poslije švercu oružje za vrijeme rata. Srbima? Je, njima je baš trebalo. Ti nemaš pojma kako je ovdje. Ovo je čovječe divlji zapad. Ovdje ne možeš ni zanokticu sanirati, a da nekoga ne potplatiš.